Kao što se sjećate, dragi gledatelji, ja sam u prošloj emisiji predstavila knjigu Život na meti ili francuski dragovoljac u Domovinskom ratu autora Marka Šaruela i Gastona Bessona. To je evo ova knjiga koja je izdana u nakladi, knjiga je izdana, evo da vidite izbliza. Knjiga je izdana u nakladi Memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata i ja zato s posebnom radošću pozdravljam vaša dva gosta večerašnja. Idemo prvo gospodin Gaston Besson, predsjednik udruge stranih dragovoljaca Domovinskog rata. Dobroveče ili bonsoir? Bonsoir. Evo, razumijete Hrvatski? Razumijem malo, pričam malo, ali televizija, moj Hrvat nije dobar. Vinkovački jezet, je li tako? Vinkovački jezet. Iz Vinkovci. Iz Vinkovci. Kako je supruga? Vinkovci, sve dobar. Ja imam žena, beba, sve dobar. Sve dobro. I sa nama je Tomislav Šulj iz Memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata. Tomislave, dobroveče. Dobroveče i vama. Pa evo, recite malo o knjizi. Šta vas je motiviralo izdati knjigu? Inače, Gastonova priča je vrlo zanimljiva. On je došao iz Francuske, boriti se za Hrvatsku, a svoju suprugu je upoznao kada ju je kao djevojčicu spasao u Vukovaru. Je to tako bilo? To je tako bilo, iako će on o tome puno bolje posvjedočiti. Ja mogu reći o našem upoznavanju. Znači, u principu, ja kao djelatnik Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata radim sa specijalnim postrojbama, s njima sam u kontaktu i tako kroz razgovore sa zapovjednicima Bojne Frankopan i Bojne Zrinski, pogotovo sa gospodinom Zulom, stalno su mi se provlačili kroz naše razgovore ti ljudi koji su dolazili iz stranih zemalja boriti se za Hrvatsku. I tako se i naš Gaston je bio u toj pripadnik Bojne Frankopan. Stupili smo u kontakt i kada smo se čuli, istu večer je zasipao moj mail sa bezbrojnim podacima i dokumentima od kojih sam ja ostao prilično iznenađen, šokiran. Tu su nekakve brojke koje ljude iznenađuju, mene kao povjesničara svakako. Na primjer? Pa na primjer da je u ovom Domovinskom ratu, što znači uključujemo i rat u Hrvatskoj i rat u Bosni i Hercegovini, bilo zasigurno više od 500 stranih dragovoljaca. Gaston Besson je predsjednik udruge stranih dragovoljaca, oni su ih do sada službeno evidentirali 491, ali ta brojka je zasigurno više, u principu raste zato što se iznova pronalaze novi dokumenti. Mnogo ljudi je tu došlo i bez tih nekakvih podataka, neki su odmah i poginuli i tako dalje. Da, evo prije 10-ak dana predsjednik Josipović je posthumno odlikovao. Da, za Jean-Michel Nicolije, majka. Da, bila je, njegova majka je primila. Jean-Michel Nicolije je bio poginuo ovčara Vukovar i poslije 20 godine majka kaže gdje je moj sin, i sada ne znamo gdje je Jean-Michel Nicolije. I predsjednik Josipović prvi put daje malo medala. Da, odličje je primila, da. Da, super. I šta je rekla njegova majka nakon posjetila je Vukovar, koliko smo čuli ona je uzela zemlju iz Vukovara, tako da rekla je posadit će ovaj cvijet koji će simbolizirati mir i njenog sina. Kakve su emocije? Ako ne možete na hrvatskom sve reći, recite na engleskom pa će Tomislav prevesti, ali probajte na hrvatskom. Razumijem malo, ali Vukovar je simbol Domovinskog rata i Jean-Michel Nicolije je simbol strani dragovoljac. Znači sve je jasno, Vukovar je simbol Domovinskog rata, isto kao što je Jean-Michel Nicolije simbol stranih dragovoljaca. I sada, say on English, Tomislav translate. Okay, now we have the listing of all the foreign volunteers who came to Croatia and Bosnia and Herzegovina, and
We have more than 500 names. Znači on govori ono što sam ja rekao, da oni rade na tim listama, da ih ima više od 500 i da rade i dalje na listama koje se nadopunjavaju. We have ime, prezime, brigada, and we realize that out of 500 dragovoljac, 74 were killed and 94 were badly wounded. Znači, počinju skupljati točne podatke u kojim su bili postrojbama, brigadama, bilo u Hrvatskoj, bilo u Bosni i Hercegovini, i da je od njih 74 poginulo, a preko 90 ih je ranjeno, što je pregolem prosjek. Which means 1 out of 3 were badly wounded or killed. Trećina je ili poginula, trećina je, uglavnom su svi teško ranjeni. Teško ranjeni, da. The problem we have today is that only 15 of us is listed as branitelji in Croatia. Znači, to je ono što nisam ja završio, oni imaju te svoje nekakve probleme. Od njih preko 500 što je bilo, samo 15 njih ima status hrvatskih branitelja. Čak i taj Jean-Michel Nicollier tek nedavno uspio dobiti taj status s ovim odlikovanjem. And 1 month ago, even Jean-Michel Nicollier was not listed as branitelji. Okay? And I want to thank again, President Josipovic for the political courage he had when he gave this medal, because it was not easy. Okay, and it's the first time we are recognized in Croatia, and we hope now that slowly, of course, and surely, that we will, try to resolve the problem about, the sacrifice of foreign volunteers in this country. Pa Gaston se želi u ime stranih dragovoljaca zahvaliti predsjedniku Josipoviću na toj političkoj, ajmo reći, hrabrosti, zato što je to eto, kao korak naprijed priznavanju da su ti strani dragovoljci postojali, da su bili tu, da su se borili, da su dolazili iz tih svojih razloga. A oni, eto, tu su, ne žele u principu nikakve povlastice, žele samo jednostavno da budu dio naše povijesti i da ih se djeca kroz udžbenike povijesti sjećaju. Foreign volunteers came to this country. They didn't come for money. They didn't ask nothing. Strani dragovoljci koji su došli ovdje nisu došli zbog novaca. Naravno, Hrvatska onda njih plaćala 100 maraka, isto kao što ih je plaćala i svoje branitelje na prvoj crti. Došli su ovdje, znači, iz raznih razloga i nisu došli u stvari ništa tražiti. And today, we don't ask to be treated better than Croatian veterans, but we don't understand why we are treated less than Croatian veterans. Pa eto, i danas, 20 godina poslije, oni ne traže ništa, nikakve posebne privilegije, ne traže da budu više rangirani od hrvatskih ratnih veterana, ali ih muči. Zašto ih se ne tretira onako kako bi trebalo? Imaju svoje probleme i većina, znači ponavljam, njih je 15 ukupno na tom statusu. Većina njih nema nikakav status i to bi se trebalo promijeniti. But I talked to the personal advisor to President Josipovic, Mr. Matic, and I got a meeting tomorrow with him, and he promised me that slowly we will try to resolve the problem, because it's not a scandal, it's just very sad. Znači i Matić, koji je savjetnik predsjednika Josipovića, je u razgovoru sa Bessonom na neki način rekao da će pokušati pokrenuti te nekakve postupke i da će imati svoj sastanak sutra i sve ide na to da se u stvari polako, ali na sigurno počinju dolaziti na mjesto. Kaže da je to jako tužno stvari što se njima dogodilo. Šta kažu, kako živi, kako izgleda svakodnevica ovih stranih dragovoljaca koji su ostali u Hrvatskoj? What is everyday life of your foreigners that stay in Croatia? During the war or now? No, Now. Now. Well, I'm very happy here. Okay, I love Croatia, but we are not many here living in Croatia. We are maybe 12 or 15. On je vrlo sretan što je tu, u stvari oni su svi ostali. On se vratio tako jer ga nešto vraćalo ovdje. Mnogi su ostali zato što su bili ranjeni pa su se i oženili i ostali su tu. Eto, žive tu s nama. Yeah, but me, if you ask me, okay, I love this country. I'm so happy here.
I have a wife, and Ivana. I got a little baby, Mali Tomislav. Da. Pola Erzegovac, pola Francuz, 100% Šokac. Da. He's born in Vinkovci, and he's such a nice kid. Me, I'll stay a Frenchman. I got my Domovica, but I'm French. But my son is 100% Hrvat, nema problema. Ne znam li ovo treba prevoditi. Ovo ne treba prevoditi, naročito ovo nema problema. Što je, kad je počeo rat, evo, pa da zaokružimo, kad je počeo rat, kako si uopće, Gaston, kako si uopće čuo za Hrvatsku i kako si se odlučio doći ovamo i na kojim si sve ratištima bio i gdje? In 91, why do you came here and what is your motivation and where I arrived in 91 here as a photographer for Kappa. I was a freelance photographer. And, znači došao je tu 91. ovoga kao fotoreporter. Da, kao slobodni reporter. And then I was just here to do my job. And but when I saw what happened in September, October, November 91 in Nushtar, Vukovar area, I mean, I don't know. I just say this is not possible. And it was not an army fighting an army. It was a civilian fighting an army. Došao je tu kasnu jesen i kad je vidio što se događa, kad je vidio da je to rat koji nije pravi rat, znači dvije vojske, nego da se tu jedna vojska bjesomučno tuče civile, nije više to mogao gledati i odlučio uzeti oružje u ruke. Because let's never forget that in 91 it was not a war, it was a revolution. We took one flag down to put a flag up. It was civilians surrounding Caserna. People were civilians fighting, okay? It was a revolution. It became a war later on. Iz njegove perspektive, to je u stvari bila civilna revolucija. Civili su okružili vojarne, mislim to i nisu bili vojnici, to su postupno postajali branitelji, skidali su zastavu Jugoslavije, komunističkog sustava koje je terorizirao. No, that's not what I said. Never mind. But it was, a revolution, and a real revolution. And the foreign volunteer were volunteer joining an army of volunteer. That's what they have to understand. I ovo što je najbitnije od svega, znači ta revolucija, u nju su se uključivali strani dragovoljci kao dragovoljci u vojsku dragovoljaca. Volonteri, da. Yes, and the foreign volunteer came in this country for different reasons, from 33 different countries. Iz 43 različite zemlje dolazili su dragovoljci iz potpuno različitih razloga. But they all stay here for the same reason. Ali svi su ostali samo iz jednog jedinog razloga. We knew, who was bombing and who was getting bombed. We knew who was killing and who was getting killed. And we knew who was invading and who was getting invaded. Okay. Bilo je potpuno jasno ko ubija, ko je tu ubijen, ko bombardira, ko je biva bombardiran i ko je u stvari žrtva cijele priče. Okay, and we just stay because we were with the small, we were getting beat up, and we couldn't let these people getting killed like this, before getting a photographer, I was, when I was a kid, I was a French padobranac, and I saw this kid. 1 week before, they were students, they were workers, they were teachers, and they had uniform, but they were civilians. On je znači prije te fotoreporterske karijere kao mladi čovjek imao turbulentan život, bio je u elitnim postrojbama francuske padobranskim i došavši tu vidio vojnu realnost, znači na ratište su išli djeca koja su bili studenti, nekakvi učitelji, obični konobari, ljudi koji čak nisu ni znali, ako su imali oružje nisu ga znali koristiti i oni i svi njegovi prijatelji se s tim nisu nikako mogli pomiriti. And at one point, photography or camera is not enough. I had to do something else, and I was young, and I was idealist, and so I say enough is enough. And I just took a gun and I went to help them, that's all.
I eto, kako on to uvijek lijepo zaključi, u jednom trenutku je jednostavno rekao ovdje više fotoaparat ne pomaže, idem pomoći s onom u čem sam bolji, uzeo pušku u ruke i otišao je na ratište i rekao je sad je dosta što se njega tiče. Dosta. Da. Evo, u ovoj knjizi ima jako puno fotografija, dosta tekstova, evo ovako čisto da malo prelistamo ovako. Gdje se knjigu može kupiti? Knjigu se može nabaviti u Hrvatskom memorijalno-dokumentacijskom centru Domovinskog rata, znači na Marulićevom trgu. Da. I to je to. I to je to, da. I za sada jako dobro ide, to moram reći. I nije samo, želio bih naglasiti da ta knjiga nije samo osobna promocija Gastona Bestona, nego je poprilično dobro ga napravila za sve strane dragovoljce Domovinskog rata, zato što je taj pritisak svojevrstan i argumentiran s povijesnim činjenicama, počeo ulaziti u određene društvene strukture i tamo gdje trebaju ljudi čuti, eto i do medija. I Gaston i svi dragovoljci su sretni time da se i njihova riječ čuje i da se za njih zna. Da. I evo, bit će mi drago da se uspiju organizirati i ovo u borbu koju su krenuli sad, da ih se prizna. Mi ćemo kao povjesničari sasvim sigurno im pomoći u tome, zato što radimo na dokumentima i bude li volje i bude li dobrog rada ovoga, pomoći ćemo im štampati fotomonografiju, barem djelomično što su zaslužili napokon da uđu u te udžbenike hrvatske povijesti, jer kao što on sa mnom i drugi dragovoljci su mnogo puta pričali sve što žele, a oni osjećaju da će polako biti izbrisani iz hrvatske memorije, a jedino što žele je da u toj osnovnoj ili srednjoj školi uči da su tu nekakvi strani ljudi došli boriti se za ovu zemlju bez ikakvih interesa novčanih, iz čistog idealizma i iz ljubavi za Hrvatsku. I to je to. I to je to. Gospodo, hvala vam, Gaston, hvala. Vama također hvala. Idemo pogledati jedan blok reklama.